Smireno je Sanader odložio kaput i sjeo na stolac za svjedoke. Ispitivanje je moglo početi. Bez okolišanja demantirao je tvrdnju premijerke Kosor da nije sudjelovala u razgovorima oko izmjene dioničarskog ugovora INA-MOL. I na jednoj sjednici užeg kabineta vlade sam čak pitao jeste li to usuglasili, niste li, i kad sam vidio da nisu, onda sam rekao još i neka potpredsjednica vlade Kosor se priključi tim sastancima i neka sudjeluje. Prije svake velike političke odluke raspravljalo je predsjedništvo HDZ-a i vlada s koalicijskim partnerima. Pojasnio je Sanader način odlučivanja u svojoj vladi. Ja pretpostavljam kao predsjednik vlade da su svi i procesi i svi sudionici, svi oni koji glasuju o toj točci informirani, da svi znaju što glasuju. Sve drugo je dječji vrtić. Time je potvrdio Polančecovu tezu da su svi sve znali, a Šukerove tvrdnje da je izmijenjeni dio ugovora vidio tek na vladi nije želio komentirati. Moja zadaća nije da komentiram bilo čije izjave na povjerenstvu. Ili ćemo razgovarati o činjenicama, ili ćemo razgovarati o folkloru. To spada u folklor. Dočekao je spreman primjedbu da su mu svi do jučer bliski suradnici okrenuli leđa. Ko po drugim jamu kopa, sam pada u nju. Mučio se s mikrofonom. Ja pritisnuo isključim. Potvrdio je pak Šukerov iskaz da nije bilo prešutnog dogovora da INA ne plaća državi trošarine. Brinuli su, kaže, o socijalnom aspektu. Nismo vršili pressing, ajde platite trošarine pa makar otišli u stečaj. To nismo. I mislim da je to ispravno bilo i za toga potpuno politički stojim. Špekulacije da su izmjene ugovora mogle biti povoljnije za Hrvatsku, Sanader je spremno odbacio. Sva ova pitanja koja ste vi sad naveli bi bila apsolutno irelevantna da nije bilo ugovora iz 2003. Nakon 2 sata rešetanja, predsjednica povjerenstva ponudila mu je stanku. Svjedočite 2 sata, je li vam potrebna pauza? Hvala. Nije ni nama. Osim ugovora INA-MOL, članove povjerenstva zanimalo je i zašto je otišao s mjesta premijera. Nisam bio spreman trgovati hrvatskim teritorijem za članstvo u Europskoj uniji i zato sam otišao. Ponudu da kaže na kraju još nešto, bivši je premijer sa smiješkom otklonio uz poruku: rekao sam i više nego sam mislio.